Pojam samomržnje u literaturi je odavno poznat. Kod židova tako postoji pojam samomrzećih židova kojim se opisuju oni pripadnici židovskog naroda koji imaju problema sa vlastitim identitetom, te ga negiraju, stigmatiziraju ili mrze. Samomržnju je ruski književnik Fjodor Mihajlović Dostojevski u znamenitom dijelu Bjesovi detektirao i kod ruskih liberala. O samomrzećim pak Hrvatima najoštrije i najlucidnije prvi je zborio Ante Starčević u svojim satiričnim književnim uracima. Samomrzeće Hrvate koji su radili za tuđe interese Starčević je nazivao sužanskom pasminom. O njima je oštro pisalo i prvo pero hrvatske moderne, legendarni Antun Gustav Matoš. Da sada ne spominjemo naravno njegove rečenice o štrikovima i izdajicama kojih imamo više nego cijela Europa zajedno. I danas možemo prepoznati postojanje samomrzećih Hrvata. Dobivali oni za svoje protuhrvatsko djelovanje onu Krančevićevu mirisnu masnu kobasu ili to radili iz nekoga bolesnog uvjerenja. Postoje jednostavno ljudi kojima u Hrvatskoj baš ništa ne valja. Njima je Hrvatska polufašistička zatucana prčija za koju bi bilo najbolje da nestane jer je ovako riječ o propaloj državi. To su oni koji, da parafraziramo Dostojevskoga, kada bi Hrvatska postala beskrajno sretna i bogata, ne bi imali koga mrziti, ne bi imali na koga pljuvati i kome se izrugivati. Naravno da što što toga u Hrvatskoj ne valja. Nužno je biti kritičan prema mnogim pojavama u politici, društvu i kulturi. Kritika, ako je konstruktivna, vrlo je poželjna u demokratskom i pluralnom društvu. Situacija je, nažalost, takva da daje obilje materijala za kritiku, pa sve više i za izrugivanje. Satiričkih medija Hrvatska, nažalost, nema, a daleko od nas bilo kako jednoumlje i mentalni komunizam. No ovdje mislimo na onu konstruktivnu kritiku koju je promicao apostol zdravog razuma, veliki engleski književnik i filozof Chesterton. U možda i najpoznatijem svome dijelu Pravovjerje, on je zapisao kako čovjeku koji kaže da niti jedan patriot ne bi trebao napasti burski rat dok se on ne završi, ne isplati se razborito odgovoriti. On zapravo kaže da niti jedan dobar sin ne bi svoju majku trebao upozoravati na visoke stijene sve dok ona ne padne s njih. Chestertonova kritika tadašnje engleske politike nije bila međutim destruktivna i maliciozna, nego je bila potaknuta njegovom ljubavlju prema Engleskoj i željom da se stvari promijene na bolje. Kod brojnih domaćih samomrzećih Hrvata radi se međutim o kritici koja je inspirirana isključivo mržnjom, odnosno samomržnjom. Takvi samomrzeći Hrvati ne kritiziraju s dobrom namjerom, nego imaju maliciozne namjere. Cilj njihove kritike nije promjena na bolje, nego destrukcija, subverzija, pljuvanje i izrugivanje. Riječ je o psihopatološkom fenomenu, poremećaju koji bi za detaljniju obradu zahtijevao izdanja psihijatrije kao grane medicine. Samomrzeći Hrvat sebe doživljava naprednim i uzvišenim, a njegova je okolina tobože primitivna, nazadna i zatucana, te zaslužuje jedino prijezir. Pljuvanjem po vlastitom narodu, samomrzeći Hrvat nastoji uzdići sebe kao nekoga tko eto ne pripada primitivnom i nazadnom okruženju koji je osuđen trpjeti. Samomrzeći Hrvati pritom začudo u prosjeku manje migriraju u inozemstvo od zatucanih nacionalista. U psihijatriji postoji pojam oikofobije koji označava averziju prema domaćem okružju, to je svojevrsno domomrzje. Poznati konzervativni autor Roger Scruton tim pojmom eksplicira djelovanje današnje liberalne političke elite. Oikofobija, dodaje ovaj autor, nije specifična samo za Engleze ili Britance. Kronični se oblik oikofobije raširio po američkim sveučilištima pod krinkom političke korektnosti, a oikofobija je općenito odlika europskih država. U Hrvatskoj je oikofobija srasta s nekadašnjim reliktima jugoslavenstva. Postoje tako Hrvati koji će svaku lošu pojavu u Hrvatskoj indukcijom nastojati podići na razinu općenitosti. Tako su pojedinačne izolirane zločine hrvatske vojske iz vremena Domovinskog rata nastali prikazati kao državno organizirane i one koji čine konstitutivno obilježje pravednog obrambenog rata. Isti će ti samomrzitelji zločine nakon Drugog svjetskog rata opravdavati osvetom, ali im neće pasti na pamet da isto naprave s pojedinačnim hrvatskim zločinima iz Oluje. Samomrzitelji će se do besvijesti obračunavati sa svim hrvatskim simbolima i nastaviti ih prikazati kao ustaške i fašističke. Za njih je protivno elementarnim povijesnim činjenicama i zdravom razumu Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Zato će ti isti samomrzitelji lažno svjedočiti protiv Hrvatske na stranim sudovima, a presudu generalima zlurado dočekivati kao presudu Tuđmanovoj Hrvatskoj. Naravno, isti ti potenciraju mržnju između Zagreba i Splita, odnosno između sjeverne i južne Hrvatske, i rigaju vatru na bilo koju ideju koja afirmira hrvatske interese. I kad se donosio zakon o hrvatskom jeziku, dakako, oikofobi nisu mogli ne pokazati, kao ona snaha u šumi Striborovoj, svoj zmijski jezik. Kad povjesničari, novinari i istraživači nastoje delegitimirati velikosrpske i komunističke mitove, oni će ih prozivati za revizionizam i fašizam. Za njih je Hrvatska oaza destiliranog fašizma u Europi.
Naravno, smetaju im hrvatski uspjesi u športu, pa nogometašima gase mikrofon kad im pjeva Thompson. Samomrzitelji se, kao i neke vrste biljaka i životinja, jel poznata mimikrija, vrlo vješto prilagođavaju novim okolnostima, pa će sutra, kad optužbe u Drugom svjetskom ratu i ustašama postanu zamorne i neuporabljive, pronaći novu agendu, te će Hrvatsku primjerice po mogućnosti na međunarodnom planu optuživati za rasizam, jer ne želi dopustiti masovne i nekontrolirane migracije na svoj teritorij. Samomrzitelji će kaditi svakoj protuhrvatskoj ideji, a nastojat će poreći sve što bi moglo koristiti hrvatskim interesima. Oni jednostavno mrze svoje porijeklo, svoju povijest, kulturu, običaje i tradiciju. U isto vrijeme dok prezru svoje, nastoje se, iako uglavnom dolaze iz balkanskog i protuzapadnog miljea, prikazati kao veliki europejci i kozmopoliti kojima je nacionalna pripadnost tek predrasuna zasukanih umova. Na udaru ove sorte posebno su hrvatski branitelji, koje se već više od 20 godina nastoji prikazati, bilo da govorimo o romanima ili filmovima, kao polupijane kladioničare kojima je smisao života mržnja prema Srbima, a u slobodno vrijeme naravno tuku žene i krezubi jedu janjetinu. Književnik i novinar Ante Tomić, kojeg ne spominjemo slučajno u pripovijesti o samomrzećim Hrvatima, prošloga je vikenda još jednom pokazao svoje pravo lice. Tomić je tako izjavio sljedeće. Aleksandra Prijović je od 95. izrasla u ogromnu zvijezdu, a što su za to vrijeme napravili naši branitelji? Ništa. Nađite si život. U podnaslovu istoga članka stoji da su branitelji imali konferenciju za medije samo zbog sebe i svojih penzija. Ante Tomić je, kako se navodi u njegovim dostupnim životopisima, bio pitomac vojne srednje škole JNA u Zagrebu. No 90. nije osjetio zov domovine i nije se kao brojni njegovi vršnjaci priključio obrani Hrvatske. Iz mišje rupe pojavljuje se nakon rata, hračkajući po braniteljima i mnogim drugim hrvatskim simbolima i vrijednostima. Naravno, sve to pod krinkom tobožnje satire, koja je u Hrvatskoj dopuštena Jupiteru Tomiću, ali ne i hrvatskim volovima. Tomić je u svom satiričnom stilu postao već toliko šabloniziran da bi pomoću, recimo, umjetne inteligencije, kao na pokretnoj traci, mogao štancati svoje pseudo-satirične uratke. Dovoljno bi bilo u programu tek navesti ključne riječi kao primjerice Hrvatska, desničari, ustaše, crkva, biskupi, dinarski primitivci, janjetina, Isus, gospa, branitelji itd. Više se humora može čuti u prosječnom kafiću u Zagori, odakle Tomić potječe, nego u svim njegovim kvazi humoreskama. Njemu su satira i humor tek sredstvo za opsjeniti protuhrvatsku prostotu. Dakako i protukatoličku, pa je tako pred koju godinu kolektivno cijelu crkvu proglasio posljednom oazom zatucanosti i primitivizma. Za njega je snaga crkve u neukosti ljudi. Na stranu sad što je katolička crkva izgradila zapadnu civilizaciju. Za to shvatiti hoće se malo više obrazovanja od onoga koje je Tomić dobio u srednjoj JNA školi i na studiju marksističke sociologije. Ponajbolji hrvatski filozof Neven Sesardić na Facebooku je komentirao Tomićevu izjavu sljedećim riječima. Zamislite da je kolumnist New York Timesa napisao nešto slično o američkim ratnim veteranima. I to ne o nekim veteranima, nego o veteranima općenito, kao što ovdje piše. Pa dobio bi otkaz istog časa. Nema dvojbe, međutim, da će ovaj kolumnist i dalje nastavljati sa sličnim podvizima u listu koji ovime doista počinje sličiti na novinarsku kloaku. Sesarić je naravno u pravu za Ameriku, no u Hrvatskoj, čiji su mediji dominantno kapacitirani samomrzećim udarnicima, pljuvanje po Hrvatskoj i hrvatskim svetinjama, a Tomić je to učinio u tjednu kad je obljetnica smrti Blage Zadre, predstavlja komparativnu prednost za odlično napredovanje u karijeri. Samomrziteljske pothvate prošloga smo vikenda mogli vidjeti i u Rijeci. Tamo se održao hod za život, ali su se pojavili i prosjednicima kojima taj hod smeta. S druge strane, poslane su snažne poruke za zaštitu života, za obitelj i za Hrvatsku. Naravno, i život i obitelj i Hrvatska smetaju tim samomrzećim bićima, jer su oni u službi kulture smrti. Tako su se na transparentima prosvjednika mogle pročitati umobolne poruke koje ukazuju na ozbiljne neuroze. Kao recimo što je ona, pobacit ćemo i crkvu i državu. Poruke ljubavi nema što. U isto vrijeme, dok se samomrzitelji iz tjedna u tjedan, iz godine u godinu olakšavaju po Hrvatskoj, u kojoj od pozamašnih honorara odlično žive, hrvatska politička scena premrežena je političarima kojima je politika zavod za zapošljavanje, ali i poluga liječenja vlastitih kompleksa i frustracija. Polemike između Pantovčaka i Banskih dvora kojima svjedočimo posljednjih godina znak su primitivizacije i trivializacije političke scene, ali i vrlo niske razine političke komunikacije. Heroj ulice Zoran Milanović ranije nije imao problema sa slanjem hrvatskih vojnika u Afganistan, ali se danas hoće prikazati kao glavna brana od uvlačenja Hrvatske u rat u Ukrajini. Naravno, riječ je o najobičnijoj demagogiji i predizbornom cirkusu. Cirkusu koji za Hrvatsku međutim može imati neugodne vanjsko-političke posljedice. Nikakve nam je vojnike Hrvatska nije namjeravala slati u Ukrajinu, kao što je to Milanović želio prikazati, nego su vojnice trebali ići na obuku u Njemačku. U ozbiljnim državama koje su članice NATO-a, a samim time su preuzeli određene obveze, o takvim sa temama
na ovaj način javno ne raspravlja i ne privlači se pozornost. U Hrvatskoj se ta tema tjednima provlači po medijima, a predsjednik Republike kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga u predizborne svrhe zapravo radi cirkus sa načelnikom glavnog stožera. Milanović je izgleda prespavao posljednjih nekoliko godina. On tvrdi da NATO ulazi u rat u Ukrajini. Pa dobro jutro, Kolumbo. NATO je na razne načine involviran u rat u Ukrajini od samog početka. Nije nikakva tajna da NATO i zapadne zemlje pružaju golemu i vojnu i obavještajnu i logističku i političku pomoć Ukrajini. S druge strane, vojnici NATO-a formalno se ne nalaze u Ukrajini, niti će se ikada nalaziti ako postoji zdravog razuma. Jasno nam je da bi to značilo početak Trećeg svjetskog rata. Kao i sama žrtva brutalne velikosrpske agresije, Hrvatska suosjeća s Ukrajinom i pruža joj pomoć. Kao mala zemlja bez značajnijeg utjecaja u međunarodnim odnosima, ona se međutim ne treba gurati u prve redove i tu pomoć treba pružati malo diskretnije. No upravo Milanović, taj koji zbog predizborno-demagoških motiva skreće pozornost na Hrvatsku i radi potencijalne probleme i u NATO-u, ali i na onoj drugoj strani. Politici vlade nema se što posebno prigovoriti kad je u pitanju Ukrajina. Stati iza Ukrajine kao žrtve agresije predstavlja pitanje elementarne etičnosti i morala. U pitanju su nijanse, pa bi se, kako je navedeno, neke stvari ipak mogle raditi malo diskretnije. No da ne cjepidlačimo. No zato su jako čudni potezi Banskih dvora u odnosu na hrvatsko regionalno okruženje, konkretno u odnosu na Srbiju, koja predstavlja istorednog ruskog igrača na području takozvanog Zapadnog Balkana. Ista ona SOA koja se predsjednik vlade Andrej Plenković nedavno obratio kako bi od HDZ-a otklonio optužbe o navodnom izdajničkom kriminalnom djelovanju, optužbe koje spadaju u klasična međustranačka okapanja, već godinama ta SOA u izvješćima upozoravanja jačanje četništva u Hrvatskoj. Nije pritom teško dokazati da u jačanju tog četništva sudjeluju i one političke i medijske strukture koje se financiraju novcem hrvatskih poreznih obveznika. Postalo je već zamorno navoditi primjer knjige Krajina, pisanje novosti, ali i drugo političko i izdavačko djelovanje SDSS-a i SNV-a. Iza jačanja četništva i u Hrvatskoj velikim dijelom stoji ne samo Vučićev režim, da je ovaj velikosrpski potvrdio je Vučić po enti put nedavno u Dubrovniku, nego i djelovanje Srpske pravoslavne crkve. Porfirije Perić je u Hrvatskoj imao čitavu mrežu suradnika i prijatelja, a čim je otišao u Beograd, razotkrio se kao sljedbenik Draža Mihajlovića koji izaziva ponovno menjanje granica. Tog Porfirija brani SDSS-ova Dragana Jeckov, očito prema onoj staroj latinskoj, da se sličnome veseli. Srpska pravoslavna crkva daje jasnu i nedvosmislenu potporu agresiji Ruske federacije na Ukrajinu. Nije moguće biti dosljednu potpori Ukrajini kao žrtvi agresije geopolitike i ideologije ruskog svijeta, a plaćati proračunskim novcem zarad nekakvih briselskih priča o pomirenju i privlačenju Srbije u EU, hraniti takozvani srpski svijet u Hrvatskoj. To su dvije jednako agresivne i jednako maliciozne ideologije. A hrvatskim bi političarima valja Hrvatska trebala biti na prvom mjestu, zar ne? Prosječan Hrvat, nažalost, sve teže živi. Ekonomija koja se bazira na EU fondovima, doznakama iz inozemstva i turizmu dugoročno jednostavno nije održiva. Plaće jesu porasle u javnom sektoru, ali na račun privatnog sektora koji teško može slijediti taj rast. Hrvatska ima više cijene nekih osnovnih proizvoda i usluga i od bogate Njemačke, gdje kupci ipak imaju daleko veću kupovnu moć. Hrvatsku se očito tretira kao zemlju za izvlačenje radne snage i resursa i mjesto odakle, odnosno gdje bogate zemlje po visokim cijenama plasiraju svoje često nekvalitetne proizvode. Političari možda to ne vide, ali nakon uvođenja eura cijene enormno divljaju. Politolog Anđelko Milardović nije daleko od istine kad kaže da su hrvatski alkemičari uspjeli 100 eura pretvoriti u vrijednost 100 kuna. No da parafraziramo jedan stih legendarnih prljavaca, političare se onako za sebe pobrinu. Isto vrijedi za koje kakve Tomiće koji dobivaju izdašne honorare za svoje pljuvanje i olakšavanje po Hrvatskoj. Najveću cijenu, nažalost, plaćaju obični Hrvati, kao i uvijek.